Prije nego odjem večerašnji program, vidim koliko je ovdje uloženo ljubavi, vremena i truda, kako roditelja, kako djece, a tako i njihovih voditeljica i koreografinja. Mislim da ste svi zaslužili jedan veliki pljesak i molim vas da plješćite jednim drugima u znak potpore. Bravo i nastavite tako dalje. A sada pozivamo voditeljice Tornadela, Pjesne i Kise da nam se pridruže sa svojim plesačima i publikom na zajedničko slikanje. Zahvaljujemo se svima na dolasku na naš lijepi otok Pag. I za kraj ovog odličnog druženja jedna lijepa misao. Neka